Od 400 grama glatkog pšeničnog brašna oduzeti 50 grama. 50 grama šećera. U ovom receptu možete koristiti standardni paketić suhog ili 20 grama svježeg Digo kvasa. Samo ga u tom slučaju izmrvite među prstima. 1 decilitrar mlakog mlijeka. Ostavite da tako stoji 15 minuta na sobnoj temperaturi. Vanil šećer. Prstohvat soli. 1 cijelo jaje. 150 grama maslaca. Podijelite na 3 jednaka dijela. Ostavite pola sata na sobnoj temperaturi. Za to vrijeme pripremite kremu ili filu. Standardni puding u prahu od vanilije bilo kojeg proizvođača i gramaže. Bitno je da na poleđini piše da se inače priprema s pola litre mlijeka. 150 grama šećera. Nemojte molim vas samo inicijativno smanjiti količinu šećera. 2,5 decilitra mlijeka dodajte u šećer. Pola decilitra obavezno hladnog mlijeka dodajte u puding od vanilije i dobro promiješajte. Mlijeko sa šećerom sada zakuhajte, a čim zakuha postepeno dodavajte puding. Kada vidite da se počelo gusnuti, nastavite samo miješati snažno 2 minute, na srednje jakoj temperaturi, pa maknuti s vatre. Odmah dodajte 200 grama kiselog vrhnja. Ja sam koristio crveno, punomasnost 20% mliječne masti, ali generalno možete koristiti bilo koje. Sada možete koristiti mljevene orahe, lješnjake ili bademe, po želji. Ja sam koristio bademe, ali generalno je svejedno, okus će biti super, vjerujte mi. Od 200 grama oduzeti 70 i ostaviti za kraj recepta. A 130 grama odmah dodajte u vruću kremu. Ostavite da se kratko ohladi, ali ne dulje od 20 minuta, kako se krema ne bi previše stisnula. Za to vrijeme oblikujte tijesto, to jest kore. Lim 35 x 20 cm premazati maslacem i pobrašniti, a višak brašna maknite. Dodajte polovicu kreme. Sada dodajte preostalu kremu. Peći odmah bez čekanja narednih pola sata na 170 stupnjeva s uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete koristiti ventilator na vrući zrak, pecite također pola sata, ali na 150 stupnjeva. Okrenite kako bi kolač bio ravniji i ljepše izgledao zbog glazure. Pokrite i ohladite barem pola sata. 1 decilitar vrhnje za šlag, ja sam koristio biljno, već zaslađeno. Dobro zagrijati na srednje jakoj temperaturi, pa maknuti s vatre i odmah otopiti 200 grama bijele čokolade. Savjet, koristite neku provjerenu čokoladu za jelo i kuhanje, jer ima nekih čokolada kuvertura koje zaista nisu ukusne. Ohladite 10-15 minuta da malo očvrsne.
Dobro ohladite i spremno je za posluživanje. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za brojne kolače koje sam do sada pripremao, a volio bih da ih isprobate.